Što je gripa i zašto je toliko opasna? Gripa je akutna, vrlo zarazna virusna bolest koja prvenstveno zahvaća gornje dišne puteve, nos, grlo, pluća. Virus gripe ulazi u tijelo kroz sluznicu dišnog sustava, mukoznu membranu, kroz nos, usta, grlo, pa čak i putem očiju, gdje dolazi u kontakt sa osjetljivom tkivom konjuktive. Jednom kada dospije u organizam, virus se brzo razmnožava i u stanicama dišnog epitela izaziva snažnu upalnu reakciju. Gripa se izuzetno lako prenosi. Dovoljno je zaražena jedna osoba pored vas kašlje, kiše, čak i govori u blizini, a sitne kapljice sa virusom šire se zrakom i mogu se udisati i prenijeti dodirom kontaminiranih površina. Upravo zbog te lakoće prijenosa, gripa se svake godine pojavljuje u valovima i pogađa milijune ljudi diljem svijeta. Ono što možda ne znate, mi danas imamo studije koje govore da u Europi i Sjedinjenim Američkim Državama otprilike 5 do 20% osoba svake godine oboli od same gripe. Prvi simptomi gripe i kako ih prepoznati. Gripa obično započinje naglo. Prvi simptomi se mogu pojaviti već nekoliko sati nakon infekcije, a najčešće uključuju visoku temperaturu iznad 38 stupnjeva, zimicu i tresavicu, jaku glavobolju, bolove u mišićima i zglobovima, iscrpljenost i slabost te suhi kašalj, bol u grlu i pritisak u prsima. I za razliku od obične prehlade, koja se razvija postepeno i sa blažim simptomima, gripa uvijek nastupa naglo i iscrpljujuće. I u mnogih bolesnika najteži simptomi prolaze nakon 5 do 7 dana, a umor i slabost mogu potrajati i nekoliko samih tjedana. Generalno ovako razmišljate, ovo je jako ključno za ovaj drugi dio misije. Gripa će biti uzrokovana virusima, ne bakterijama, što veliki broj vas u potpunosti griješi. Dakle, virusi su odgovorni za samo uzrok gripe i oboljevanje od gripe. I to je ono ključno za razmišljanje. Ajmo malo sad govoriti kako vaši liječnici, kako moderna medicina liječi vašu gripu. U konvencionalnoj, odnosno modernoj medicini, gripa se najčešće tretira simptomatski. To znači da terapija ne djeluje izravno na virus, nego na posljedice koje on ostavlja na organizam. Na povišenu temperaturu, na bolove, slabost, kašalj i upalu dišnih puteva. Liječenje je usmjereno na ublažavanje neugodnih simptoma i prevenciju komplikacija, dok se imunitetu daje vremena da sam odradi svoj posao i svlada virus. Prvi korak u liječenju gripe je uobičajeno odmor i adekvatna hidratacija. I tijelo troši mnogo energije boreći se sa infekcijom. Pome je potreban san i dovoljan unos tekućine kako bi se spriječila dehidracija izazvana temperaturom i pojačanim znojenjem. Sljedeći korak je snižavanje tjelesne temperature i u te svrhe najčešće se koristi lijekovi poput paracetamola i ibuprofena. Oni učinkovito smanjuju povišenu temperaturu i ublažavaju bolove u mišićima i zglobovima. No ne djeluju na sami virus. Važno je razumjeti da umjereno povišena temperatura zapravo ima i zaštitnu funkciju. Ona potiče imunološki sustav i otežava virus razmnožavanje. Zbog toga nije uvijek nužno snižavati temperaturu ako nije previsoka. Jedan od ključnih faktora koji veliki broj vas griješi, vama visoka temperatura nije neprijatelj, osim ako nije ekstremno visoka. Vaše tijelo kada diže temperaturu u organizmu, ona na taj način se bori protiv virusa. I šta radi sa visokom temperaturom? Uništava taj virus gripe u vašem tijelu. I vi ako sad imate temperaturu 37 sa 5, sa 6, 37 ne znam sa 8, 9 do 38 i vi to počnete smanjivati, vi ćete samo produžiti agoniju samome sebi, jer vaša ta visoka temperatura ili povišena neće biti dovoljna da vaše tijelo sa svojim vlastitim načinima i mehanizmima unište same viruse. Realno, ispod 38 stupnjeva temperatura nikada ne bi trebali snižavati, jer u tom vremenskom periodu vaše tijelo uništava sve te silne viruse. Sad druga je priča kada vi imate temperaturu 38 sa 5, 39 i slično, onda se naravno temperatura mora snižavati i ovo su nekakvi načina, ja ću vam kasnije reći koji su prirodni načini smanjivanja temperature, a ovo su kemijski načini koji vama preporučuju vaši liječnici. Što bi skoro praktično uvijek
a to je izuzetno pogrešno. U daleko najvećem broju slučajeva počet ćete odmah nakon dan 2 piti antibiotik. Antibiotici su vam lijekovi protiv bakterija, ne protiv virusa. Vi nemate bakterijsku infekciju u vašem organizmu, imate virusnu infekciju u organizmu. I zašto onda mi uzimamo antibiotike ako oni ništa ne djeluju na popravljanje i uništavanje virusa ili na skraćivanje bolesti? To je jedno jako interesantno pitanje. I slušajte me ovo. Jedna od najvećih pogrešaka u suvremenom pristupu liječenja je nerazumno korištenje antibiotika. Iako ne djeluje na viruse, nego samo na bakterije, njegovo davanje u ranoj fazi bolesti nema nikakav učinak. I antibiotici se ponekad propisuju ako se kao posljedica gripe razvije sekundarna bakterijska infekcija poput upale pluća, sinusa i uha. No njihova nepotrebna upotreba dovodi do razvoja bakterijske rezistencije, a bakterije postaju otporne na lijekove. Slušajte, ovo je jako bitno za reći. U najgorim slučajevima vi možete uzimati ponekad ako imate dokazanu bakterijsku infekciju antibiotike, to je onda u redu. Ključ je da u 99% slučajeva je to virusno oboljenje i ovo morate jako dobro shvatiti. Vi da sad ništa ne radite, iako ste normalna osoba koja nema teške kronične bolesti i rapidno narušen imunitet, vaše tijelo će bez ičega, ikakve pomoći u roku 3, maksimalno do 10 dana u potpunosti uništiti virus gripe i vi ćete biti zdrava osoba. Jer će vaše tijelo ima svoje mehanizme, samo njemu treba određeni broj dana. Naravno, sa zdravim životom, ciljanim prirodnim lijekovima mi to značajno skraćujemo vremenski period. Međutim, problem je kad vi neumjereno koristite antibiotike. I vi jednog dana odlučite da tijekom jednog godine koristite 3, 4, 5, 6, 7 puta antibiotike za razna oboljenja. I što onda mi dobivamo, moji dragi gledatelji? Dobivamo potencijalno jednu od najgorih stvari što možete zamisliti, da vi postanete rezistenti na antibiotike. To ne može biti gore, jer to znači da u vašem tijelu antibiotici u jednom vremenskom periodu su uništili određeni broj bakterija, ali određeni broj bakterija opet preživio. I taj određeni broj bakterija koji je preživio je izuzetno otporan. I onda vi drugi puta kada imate nekakvu drugu bakterijsku infekciju opet popijete antibiotik za bilo kakav drugi problem koji imate, opet ubijete većinu bakterija, međutim one koje su super otporne sad su još otpornije. I onda nakon nekoliko puta godišnje, to se lako može dogoditi, da vi pijete antibiotika, to je najgora stvar što možete zamisliti, više antibiotici ne djeluju jer ste vi u vašem tijelu razvili visoko rezistentne forme bakterije koje niče ne možete ubiti, a to onda je potencijalno i jako teško stanje koje niko ne bi preporučio. Zato poanta ove moje današnje emisije i ovog razmišljanja da antibiotike uzimate u krajnjoj nuždi, postoji puno boljih prirodnih načina koje možete to rješavati prirodnim sigurnim putem. Idemo sada govoriti, moji dragi gledatelji, o najvažnijim vitaminima. Prvo ću vam preporučiti vitamin A, koji se često naziva vitaminom zaštite jer čuva integritet svih sluznica u tijelu, od kože preko probavnog trakta do dišnih puteva. I te sluznice predstavljaju prvu liniju obrane od virusa. Vitamin A je ključan za diferencijaciju i sazrijevanje imunoloških stanica. Njegovi aktivni oblici retinoli djeluju na te limfocite i makrofage i glavne stanice obrane tijela. I bez dovoljne količine ovoga vitamina imunološki sustav postaje slab, a tijelo podložnije infekcijama. I osim što jača imunitet, vitamin A ima i snažno antioksidativno djelovanje. Neutralizira slobodne radikale koji nastaju tijekom upalnih procesa, čime smanjuje oštećenja tkiva i sami oporavak. Ja se mi shvatite, moji dragi gledatelji, ovo veliki broj vas naravno ne znam, sami vitamin A je ključan za sprečavanje nastanka gripe. Međutim, ono što se idealno događa i što ću vama preporučiti, vitamin A uvijek trebate uzimati sa vitaminom C. I ovo je specijalno izvanredno preventivno. Što radi vitamin C u vašemu tijelu? Vitamin C je poznat po svojoj ulozi i jačanju imuniteta. On stimulira proizvodnju bijelih krvnih stanica, ubrzava regeneraciju tkiva i djeluje kao snažni antioksidans. Iako sam ne može spriječiti gripu, dokazano skraćuje vrijeme trajanja i ublažavanje simptoma infekcije. Redovit unos vitamina C i svježeg voća i povrća, poput agruma, kivija, šipka, paprike i brokule, ključan je u sezoni gripe. Zajedno vitamin A i vitamin C djeluju kao prirodni zaštitni tandem. Dok vitamin A štiti sluznicu i jača lokalnu obranu, vitamin C čisti upalne produkte koji ubrzavaju regeneraciju stanica. A njegova sinergija omogućuje organizmu da brže neutralizira virus gripe te smanji oštećenja tkiva i skrati vremenski period oporavka.
I što sad raditi, moji dragi gledatelji? Specijalno preventivno ključ je da shvatite da vama specijalno vitamin A i vitamin C trebaju svaki dan u ovim zimskim mjesecima i ako ne daj Bože doće gripa, riješit ćete puno prije i što je još možda bitnije, spriječit ćete da uopće ne nastane gripa. Koje prirodne biljke pomažu u sprečavanju gripe? Prirodna medicina već stoljećima koristi moć biljaka kako bi olakšala imunološki sustav i pomoga tijelu da se obrani od virusnih infekcija i za razliku od sintetskih lijekova koji često djeluju samo simptomatski. Biljni pripravci istodobno djeluju na uzrok bolesti, potiču prirodne obrambene mehanizme i ublažavaju tegobe poput kašlja, začepljenog nosa, bolova i povišene temperature. Sad ću vam reći nekoliko biljaka koje vi danas možete piti u formi kapsula, čajeva, tinktura. Dakle, ovo su biljke, ovo nisu minerali i vitamini, nego su najbolje prirodne biljke na svijetu za sprečavanje nastanka gripe i vodite računa da ih imate preventivno i možete ih uzimati preventivno prije sezone gripe. Moja prva preporuka će biti Astragalus. Astragalus je jedna od najpoznatijih biljaka tradicionalne kineske medicine kada je riječ o jačanju imuniteta. Djeluje kao imunomodulator, potiče rad bijelih krvnih stanica i povećava otpornost organizma na virusne infekcije, uključujući gripu. A redovita upotreba Astragalusa može smanjiti i skratiti simptome bolesti i smanjiti intenzitet simptoma. Najčešće se koristi u obliku tinkture, čaja ili kapsula, a idealno ga uzimati preventivno tijekom zimskih mjeseci. Moja druga preporuka je crna trešnja. Kora crne trešnje tradicionalno se koristi kao prirodni ekspektorans. Sadrži sredstvo koje potiče iskašljavanje i pomaže u eliminaciji sluzi iz dišnih puteva. I osim što ublažava kašalj, djeluje protuupalno i antivirusno, smirujući nadraženo grlo i bronhije. Čaj ili sirup od kore crne trešnje izvanredan kod suhog iscrpljujućeg kašlja, kora crne trešnje izvanredne. Još dvije biljke su fenomenalne, moji dragi gledatelji, one se nazivaju Echinacea i jedna biljka koja se naziva bazga. Bazga je poznata na ovim našim područjima, na područjima Balkana ili središnje Europe, ali Echinacea i bazga su jedne od najboljih biljaka na svijetu za pojačavanje imuniteta i sprečavanje nastanka gripe. I ako imate gripu, njih kada uzimate, to je fenomenalno. Ali imam još par informacija vezano za gripu i prirodne lijekove. Prije svega ću vam preporučiti đumbir. Đumbir je snažan, prirodni, antivirusni i protuupalni lijek. Aktivne tvari iz đumbira poput gingerola i šogaola pomažu u snižavanju temperature, smanjenju bolova i otapanju sluzi u dišnim putevima. A đumbir također poboljšava cirkulaciju, čime pomaže tijelu da brže eliminira toksine. Najbolje ga koristiti svježeg ili u čaju sa limunom i medom jer tada ima najjače djelovanje. Možete koristiti biljku koja se naziva Golden Seal. To je moćna biljka koja sadrži berberin, spoj sa jakim antibakterijskim i antivirusnim svojstvima. Djeluje na sluznice dišnog sustava i pomaže u smanjenju upale nosa, grla i sinusa. A posebno je korisna kod sekundarnih bakterijskih infekcija koje se razvijaju nakon gripe. Isto tako možete koristiti biljku koja se naziva jarao ili stolisnik. Recimo, ovo je jako bitno za reći. Evo jedan dio par biljaka koji su danas itekako dobro znamo, koji prirodno smanjivaju temperaturu. Dakle, da ne koristite one ibuprofene i slično i da budete sigurni da postoje određene biljke za prirodno smanjivanje temperature. To je jedna krasna biljka koja se naziva stolisnik. Za stolisnik veliki broj vas zna, ali imate ju pripremljenu u obliku čaja, pijte ga ukoliko imate visoku temperaturu, da se nećete sekirati da ćete s onim kemijskim lijekovima uništiti sve u vašemu tijelu pa smanjiti temperaturu, nego imamo prirodan način smanjivanja temperature. Međutim, postoje još dvije biljke koje su jako dobre. To će biti biljka koja se naziva mačja metvica i lobelija. Korisne su za snižavanje visoke temperature i opuštanje mišića. Djeluju blago sedativno i pomažu tijelu da se brže oporavi. Ove biljke također smanjuju napetost u bronhijima i pomažu u lakšem disanju i kod zagušenja pluća. Jedna od biljaka koje su izvanredne će biti mačja kanđa. To je biljka podrijetlom iz Amazone koja je poznata po svojoj sposobnosti da skraćuje trajanje gripe i ubrzava oporavak. Djeluje protuupalno, antivirusno i imunostimulirajuće. Preporučuje se koristiti u obliku čaja ili ekstrakta, posebno u kombinaciji sa vitaminom C. Još samo dvije informacije za kraj i to vam je, 12. biljka koju ću vam danas reći. To će biti kajinska paprika koju kad uzimate djeluje jako dobro na upalu i smanjivanje bolova,
je poboljšavanje cirkulacije i postoji još jedna divna zapravo gljiva, isto tako iz Azije, koja se naziva cordyceps ili lavlja griva, koja ima snažna mogućnost uništavanja virusa, bakterije na potpuno prirodan i siguran način. Moji dragi, vi sad u ovim informacijama imate praktično sve što vam treba da se sami znate zaštititi protiv gripe na potpuno prirodan i siguran način. Ovo je specijalno biti preventiva zimski mjeseci izvanredno. Isto tako, moji dragi, sad vam samo još jedan dio emisije da nam pročitati jedan krasan dio iz same Biblije. I čitat ćemo nešto što se naziva Evanđelje po Marku 7:31. Ozdravljenje gluhonijemoga. Na povratku iz Tirskog kraja dođe preko Sidona ka Galilejskom moru usred područja Dekapolisa. Donosu mu gluhonijema te ga zamole da stavi na njega ruku. On ga izvede između naroda nasamo te stavi svoje prste u njegove uši i svojom se pljuvačkom dotače njegova jezika. Zatim pogleda u nebo uzdahnu te reče Efata, to jest otvori se. Otvore mu se uši i razriješi mu se sapeti jezik. Te je pravilno govorio, tada im zabrani da to ikomu ukazuju. Ali što im je on više branio, to su oni više propovijedali. Svi se snebivali preko svake mjere i govorili, sve je dobro učinio. On čini da gluhi čuju, a njemi govore. Ovaj odlomak nosi duboku simboliku, snažnu poruku i iscjeljenje koje dolazi kad se srce, tijelo i duh otvore Božjoj snazi. Isus nije samo izliječio fizičku gluhoću i njemost, on je otvorio put prema unutarnjem ozdravljenju, prema buđenju svijesti, prema životu i u punini zdravlja i vjere. I danas kada govorimo o gripi, virusima i slabosti tijela, lako zaboravimo da svako fizičko ozdravljenje počinje iznutra. Jer tijelo i duh su povezani. I kao što je Isus rekao, Efata, otvori se. I mi smo pozvani otvoriti se prirodi, svjetlosti, vjeri i Božjem djelovanju u mnogim nama. Gripa, poput mnogih bolesti, često dolazi kad smo iscrpljeni, zatvoreni u sebe i kada gubimo povezano sa prirodom i vjerom. Ali Bog nam je dao kroz prirodu lijekove, biljke koje iscijeljuju, biljke koje jačaju pluća, umiruju upalo i podižu imunitet. Kao što se Isus dotaknuo uši i jezik čovjeka da mu vrati zdravlje, tako i mi trebamo dotaknuti ono što je u nama zatvoreno, naše srce, vjeru, povjerenje u život. I znate što još moramo dotaknuti? Mi moramo početi vjerovati da uistinu da je zdrav način života, recimo zdrave životne navike i prirodni lijekovi najbolji dio da se mi iscijelimo. Nažalost, u to nitko ne vjeruje. Mislim, mi stvarno uistinu živimo u društvu kada vjerujemo da prehrana nema nikakav utjecaj na naše zdravlje, da gutanje kemijskih lijekova da je izvanredno za naše zdravlje i da ne moramo ništa raditi. Ne znam, to je stvarno jako interesantno. Još ću vas samo zamoliti, moji dragi gledatelji, vidite koliko sam video zapis dosta dugačak, ima na 30 minuta, jer uvijek želim detaljno vam objasniti sve što vam treba u bilo kojoj drugoj bolesti. Zato budite dobri, podijelite ove video zapise i vama, dragim osobama, ili putem društvenih mreža, pa vi podijelite ovaj video zapis nekome drugom. Ja vam garantiram da ovaj video zapis o gripi i na ovaj način nećete naći nigdje na svijetu, nigdje na internetu. I to je moje samo znanje koje nudim svima vama praktično svakodnevno, mojim dragim gledateljima. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!